Bačko-Neretvanskoj županiji nema potvrđenih novih slučajeva zaraze koronavirusom, oboljele 64 osobe. Čekaju se rezultati još 27 uzoraka. Policija dva puta postupala zbog sumnje na korona parti. U Hrvatskoj 60 novih slučajeva koronavirusom zaražene 1282 osobe. Do sada preminulo 18, a ozdravilo 167 osoba. Gradska uprava uskratila pravo na pristup informacijama građaninu kojeg je zanimalo više detalja o projektu obnove šetnice Nika i Meda Pucića. Razlog je navodno reduciranje kapaciteta rada. Igor Miošić tvrdi, ovo je suspenzija demokracije. Vatrogasci obuzdali požar u Smokvici, situacija stabilna i više nema otvorenog plamena. Iz policije za Dubrovačku televiziju potvrdili kako su i ovaj požar, kao i onaj u Orebiću, izazvani ljudskim faktorom. Dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Stanje broja oboljelih od COVID-19 infekcije u Dubrovačko-neretvanskoj županiji za sad je nepromijenjeno. Zaražene su 64 osobe, a čekaju se rezultati još 27 uzoraka. U posljednja 24 sata nije bilo kršenja mjera samoizolacije. U odnosu na jučerašnje podatke, na području Dubrovačko-neretvanske županije nema novo zaraženih koronavirusom. Istaknuto je to na konferenciji za medije Županijskog stožera civilne zaštite. Nismo dobili najnovije rezultate uzoraka koji su pošli u Zagreb. Dakle, trenutno ostajemo na 64 pozitivna. Čak i ako bude neki pozitivan iz ovih nalaza koje očekujemo, možemo ustvrditi da je stanje još uvijek stabilno, naravno jednako ozbiljno. Jučer su potvrđena dva nova slučaja. Jedna osoba je iz Konavala i ona je već iz obiteljski kontakt, znači drugih oboljelih, dok je druga osoba trgovac koja je inače živi u gradu Opuzenu. Do danas je u Zagreb na analizu poslano 549 uzoraka. Čekaju se rezultati njih 27. I još uvijek imamo dvije izliječene osobe. Što se tiče karantene, u njoj su i dalje dakle, smještene dvije osobe koji su hrvatski državljani. Hospitalizirano je 14 osoba kojima je potvrđena COVID-19 infekcija, od toga 8 u općoj bolnici Dubrovnik, te 6 u studentskom domu. Znači, u jedinici intenzivnog liječenja imamo jednog pacijenta, nije intubiran i njegovo stanje je prema poboljšanju. Također, na odjelu za zarazne bolesti se nalazi 7 pacijenata koji su za sada stabilno i 6 pacijenata u našoj izmještenoj jedinici studentskom domu. Svi pacijenti su za sada stabilno i nisu životno ugroženi. Što se tiče 4 pacijenta koji su intubirani i nalaze se u Križinama u respiratornom centru, također su stabilno, a neki čak idu i prema poboljšanju. Što se tiče djelatnika bolnice, u samoizolaciji je 12 medicinskih sestara, 8 liječnika te dvoje nemedicinskih djelatnika. Svi testirani do sada djelatnici opće bolnice Dubrovnik su negativni na COVID-19, osim dvoje već spomenutih koji se nalaze na kućnom liječenju i samoizolaciji. U posljednja 24 sata nije bilo kršenja mjera samoizolacije. Kad su počele samoizolacije na našem području, mi smo proveli 680 terenskih provjera i kao što znate 17 tih provjera je rezultiralo zaticanjem osoba koje su kršile samoizolaciju. Dio tih provjera naravno i našim aktivnostima, a dio je bilo i po dojavama. Isto tako od vremena uspostavljanja ovih punktova, 7 na našem području, zatečene su 274 osobe koje nisu imale adekvatne propusnice. Policija je postupala i zbog takozvanih korona partija u zatvorenim ugostiteljskim objektima. Jedna dojava je bila vezana uz Otok i ona se potvrdila neistinitom. Znači, ugostiteljski objekat zaista nije radio i to u više navrata kontroliran, posebno u večernim satima. A za drugu je došao upit putem novinara u jednom dubrovačkom hotelu za koji je utvrđeno da je već više dana zatvoren, da se u tom hotelu nije su događala nikakva kupljanja, ali da je noćnom portiru i zaštitaru bilo malo dosadno pa je stavljao slike sa nekakvih prijašnjih okupljanja kao slike koje su se događale, kao zabave koje su događale tih dana i sve što se dogodilo posljedica toga je prekršajna prijava zbog širenja lažnih vijesti.
Stožer je još jednom pozvao sve sugrađane na pridržavanje svih propisanih mjera. Nacionalni stožer civilne zaštite objavio je na konferenciji za medije kako je u Hrvatskoj u odnosu na jučer potvrđeno 60 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Broj oboljelih trenutno je na 1282. U odnosu na jučer zabilježeno je još dvoje preminulih. Riječ je o starijem muškarcu iz Šibensko-kninske županije te muškarcu koji je umro u zagrebačkoj bolnici. Na respiratoru je 35 osoba, 167 je izliječeno. Zaraženo je ukupno 80 medicinskih sestara i tehničara u Hrvatskoj. Situacija u svijetu je sljedeća. Više od 1.300.000 zaraženih. Preminulo je više od 75.000, a ozdravilo više od 287.000 ljudi. Kina je prvi put od siječnja zabilježila dan bez umrlih od koronavirusa, a Francuska je jučer imala najgori dan od početka epidemije. U jednom danu umrlo je više od 800 ljudi. Najveće svjetsko žarište i dalje je Amerika. Iz gradske uprave jednom od naših sugrađana odbili su dati uvid u informacije i dokumentaciju vezano za projekt obnove šetnice Nika i Meda Pucića. Razlog obustava zaprimanja novih zahtjeva za pristup informacijama. Dubrovački profesor Igor Miošić takvo ponašanje naziva suspenzijom demokracije. S obzirom na situaciju oko pandemije koronavirusa, građani su se pomirili s činjenicom kako je većina službi suspendirana na određeno vrijeme, no malo je tko očekivao kako se to odnosi na pristup informacijama. Na upit građana Dubrovnika koji je na uvid tražio dokumente i informacije vezano za uređenje šetnice Nika i Meda Pucića, iz grada su mu odgovorili sljedeće. Obavještavamo vas kako zbog rada reduciranim kapacitetom i djelovanju po prioritetima uslijed opasnosti od zaraze koronavirusom, privremeno do normalizacije situacije obustavljamo zaprimanje novih zahtjeva za pristup informacijama. Podsjetimo kako je gradonačelnik gostujući u emisiji Točka gledišta Dubrovačke televizije jasno rekao kako otpuštanja u gradskoj upravi za sad neće biti, stoga je nejasno o kojem je reduciranom kapacitetu riječ. Odgovor grada na svom je Facebook profilu podijelio Igor Miošić, profesor u gimnaziji Dubrovnik i član kandidacijske liste grupe birača Srđe grad. Ne znam uopće kako bi je komentirali. Koliko ja znam, zakon o pravu na pristup informacijama nije ukinut, tako da je pozivanje dakle, na ovu situaciju sa koronavirusom kao razlog zbog čega se informacije ne žele iz gradske vlasti dati je potpuno sulud. Ja stvarno ne razumijem tog djelatnika u tom upravnom odjelu koji uopće mu palo na pamet da jedan takav odgovor pošalje. Miošić kaže kako mu je drago što su se mediji zainteresirali za temu poput ove, jer to je, smatra, jedini način da se spomenutoj suspenziji stane na kraj. Naime, ova situacija u pitanje dovodi i sve ostale projekte koji se u gradu odvijaju, a o njima se očito ništa ne smije znati. Gradilišta u gradu još su otvorena, no više detalja o projektima ne može se dobiti. Neke informacije su se uvijek željele na određeni način prikriti ili se pokušalo otežati pristup do njih. Međutim, ova situacija mi je posebno iritantno da se ovakva jedna izvanredna situacija u Republici Hrvatskoj i u svijetu koristi za nešto što ja vidim kao evidentnu suspenziju demokracije. Jer zakon jednostavno nije, zakon je na snazi, nikoga nije ukinuo i sve su državne javne službe, jedinice lokalne samouprave dužne postupati po tom zakonu. Je li grad postupio sukladno zakonu o pravu na pristup informacijama, upitali smo povjerenika za informiranje Republike Hrvatske. Odgovor je sljedeći. Pandemija virusa COVID-19 zasigurno otežava rad tijelima javne vlasti, no nema utemeljenja da se zakon o pristupu informacijama kao i ostali propisi ne primjenjuju u svom punom opsegu. Stoga se zahtjevi za pristup informacijama trebaju rješavati sukladno zakonskim rokovima kao i svi drugi zahtjevi. Bilo je pojedinačnih upita tijela javne vlasti vezano za rokove postupanja po zahtjevima za pristup informacijama, ne i suspenzije, u okolnostima skraćenog radnog vremena ili rada
sa smanjenim ljudskim kapacitetima, na što im je ukazano na zakonsku mogućnost produljenja rokova za rješavanje zahtjeva kako bi se osigurala ne samo pravodobna, već i potpuna i točna informacija od 15 dana produljenje za još 15 dana. Sukladno tome, tijela mogu temeljem članka 22 Zakona o pravu na pristup informacijama obavijestiti tražitelja o produljenju rokova, a ako je to nužno, osiguranja potpune i točne informacije. Iz grada danas nisu htjeli komentirati navedenu situaciju. Pandemija koronavirusa pokazala je koliko je važno prepustiti glavnu riječ stručnjacima kako bi javnost bila informirana, kako bi se spriječilo širenje zaraze te ublažila kriza. Kriznu komunikaciju Županijskog i nacionalnog stožera za Dubrovačku televiziju je komentirao komunikacijski stručnjak Krešimir Macan. U kriznim situacijama poput ove od iznimne je važnosti posvetiti pažnju komunikaciji s javnostima. Niti jedna organizacija kao ni država na krizu nije imuna, a dobro ili loše komuniciranje može odrediti ishod same situacije. Komunikacijski stručnjak Krešimir Macan navodi. Prije svega želio bih pohvaliti Dubrovčane koji su jako disciplinirani i čini se da se jako dobro nose sa epidemijom koronavirusa i da bi zbog toga i ove mjere mogle biti uskoro opuštenije, dakle relaksirane, pa da pomalo se vratimo onom životu kao prije korone. Vjerujem da ćete se svi složiti da ćemo sad pamtiti kako je izgledalo to BC prije korone i AC after korone, dakle da nam život neće biti isti. Što se tiče komunikacije u gradu, vidim da jako dobro funkcionira ova komunikacija putem Vibera na stožer. Uredno šalje informacije svim građanima na vrijeme sa svim uputama i čini mi se da je lakše tako organizirati život kad ste u stalnom kontaktu sa službama koje sa civilnom zaštitom i drugim službama koji vodi brigu o tome da život pod mjerama u borbi protiv pandemije prođe što bolje. Osvrnuo se i na komunikaciju nacionalnog stožera. Nacionalni stožer mi se čini da radi jedan odličan posao, prije svega jer su gurnuli struku na prvo mjesto koja svaki dan priča s ljudima. Vidimo da čekamo te presice dva, čekamo što će nam reći, koje će nam upute dati, nadu da će ovo ići nekom svom kraju. S početka je to bilo malo nesnalaženja, mislim da su nedostale jedno centralno mjesto s informacijama o koronavirusu, jedno mjesto gdje se može apsolutno sve doznat, pitat i dat uputu. Već sad imate i broj 113, imate koronavirus HR, 450.000 ljudi prati Viber zajednicu koronavirus, tako da informacije dolaze do građana. Vidjeli smo i ovu cijelu priču sa e-propusnicama, bilo je možda malo nesnalaženje, ali na kraju se sve odradilo. Pokazalo se da se Hrvatska može digitalizirat, da može raditi bolje nego ikad u ekstremnim uvjetima. Nadam se da će ove dobre strane, ovog što smo vidjeli u pandemiji, ostati i nakon što pandemija prođe, da će nam po to postati život svakodnevni. Unatoč malim početnim nesnalaženjima, pokazalo se da Hrvatska želi i može pobijediti pandemiju koronavirusa, te da nas glas struke neće iznevjeriti, zaključio je Macan. Čelnik Dubrovačke stranke Željko Raguž ponovno iznenađuje. Na društvenim mrežama objavio fotografiju na kojoj je ošišan na nulu, a na to je izazvao čak i dubrovačkog gradonačelnika. Raguža su pojedinci kritizirali, a on im poručio da se bave svojim životom. Jedan od najaktivnijih dubrovačkih političara ne miruje ni tijekom pandemije koronavirusa. Ovaj put iznenadio je svojom novom frizurom za koju je bila zadužena njegova kćer. S obzirom da su, evo, osim trgovina i ljekarni, svi drugi objekti zatvoreni, a kosa je bila dobrano narasla, onda je pala ideja i ovako je djeci bilo malo dosadno doma, da evo, imamo ovu šišaču mašinu i čeri su rekle da bi evo volile malo na tatinoj glavi raditi. Ja sam dopustio i evo ga, ispalo je tako kako ispalo i ja zadovoljan. Raguž je na isti potez izazvao i dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića. Malo smo napravili šalu s obzirom na prvu dvojicu koju sam izazvao. Jedan je već se ošišao, a drugi je najavio, tako da onda smo rekli, ajmo idemo malo i to i prošlo.
proširiti, pa smo i zazvali gradonačelnika. On se još dvomi, pa ćemo vidjeti možda kroz naredne dane i njega vidimo na nulerici. Osim niza pohvala na društvenim mrežama mogu se naći i kritike na Ragužev račun. Pojedinci njegovo ponašanje doživljavaju neozbiljnim, pogotovo s obzirom na pandemiju i to da se drugi političari bave uvođenjem gospodarskih mjera. Svak pomaže koliko je god to moguće i da neki manje komentiraju, onda bi sigurno mogli više pomagati. I ja osobno i Luka Dubrovnik smo se puno angažirali oko same pomoći i u samom studentskom domu i privatni na sve druge načine, ali postoje načini kada radite neke humane stvari, onda ne idete na njih na sva zvona. Direktor Luke samo je jedan u nizu koji se odlučio na drastičnu promjenu izgleda, a upravo su takve fotografije među popularnijima na društvenim mrežama ovih dana, pogotovo jer se pojedinci odlučuju i sami okušati u šišanju. Brojni vjernici će ovogodišnji veliki tjedan i blagdan Uskrsa provesti kod kuće. Iz tih razloga su župe diljem Hrvatske i svijeta odlučile svoje liturgijska slavlja prenositi putem svojih internetskih i Facebook stranica. Naša ekipa je razgovarala s fra Josipom Soptom i fra Dragom Ljevarom iz župe Velike Gospe u Rožatu, koji su se također priključili ovoj hvale vrijednoj inicijativi. Iz župe Velike Gospe u Rožatu su pozvali sve vjernike da im se pridruže molitvom i gestama u liturgijskim slavljima koja će prenositi uživo putem Facebook stranice župe. U četvrtak u 19 sati možete pratiti misu večere gospodnje, zatim obrede Velikog petka te vazmeno bdijenje na Veliku subotu. Na Uskrs misu možete pratiti uživo u 11 sati. I dobili smo jednu mladu ekipu koja nas prati i prenosi prijenose. Na našoj Facebook stranici Župa Velike Gospe možete se vidjeti i pronaći ova misna slavlja, odnosno obredi, dakle molitva Svetom Anti, i imamo ovaj križni put, tako da nas lijepo prate i ljudi nas su pohvalili od jedan put, nekad bude više od 50-100, a pregleda bude do 2000 za jednu župu kao što smo mi, i među prvima smo krenuli prenositi obrede ovih naših misnih slavlja, tako da smo tako povezani sa našim dragim vjernicima, ne samo u našoj župi, nego u cijelom svijetu. Ljudi se javljaju, čestitaju da mogu biti s nama i mi smo tada s njima. Mi se inače spremamo kao da je to svake nedjelje misa sa mnoštvo vjernika. A je mnoštvo vjernika jer putem ovih naših medija, vas, mi gledamo naše ljude, oni gledaju nas. Prate ih vjernici iz cijeloga svijeta, a poručili su kako redovito mole i za sve one koji u ovim kriznim vremenima ne mogu ostati doma, a riskiraju svoje živote za potrebe drugih. Veliki pozdrav su uputili i našim pomorcima koji su trenutno razdvojeni od svojih obitelji. Pozivamo sve da budemo zajedno. Kad imamo mogućnost, ako ne možemo fizički biti zajedno, možemo slikom i tonom, ali još najviše s dušom našom neslomljivom, i to nam treba u ovim momentima. Poručio je kako su najbolja sredstva u borbi protiv ove ugroze životna radost i elan koji čovjeku daju i tjelesnu i duhovnu snagu. Danas obilježavamo Svjetski dan zdravlja. Ove godine posvećen je ulozi medicinskih sestara, tehničara i primalja koji čine više od polovice zaposlenih u zdravstvenom sustavu. Detalje donosimo u informativnom bloku vijesti. Udruga ugostitelja Dubrovnik u ime kolega ugostitelja zahvalila se svim najmodavcima koji su se u ovo teško vrijeme odrekli najma svojih nekretnina kako bi pomogli dubrovačko gospodarstvo. To su Zaklada Blaga djela, Židovska općina te 23 privatna vlasnika nekretnina koji su ipak htjeli ostati anonimni. Svjetski dan zdravlja koji je ove godine posvećen vitalnoj ulozi medicinskih sestara, tehničara i primalja koji čine više od polovice zaposlenih u zdravstvenom sustavu. Njihova važnost i požrtvovnost najbolje se vide upravo posljednjih mjeseci širom svijeta kada zajedno s liječnicima u bolnicama pružaju medicinsku pomoć zaraženima koronavirusom, izlažući se i sami opasnosti od zaraze. Veliko im hvala na toj požrtvovnosti.
a cijene goriva danas su dodatno pale. Na većini benzinskih crpki Euro Super 95 od ponoći je jeftiniji za 22 lipe, dok je Euro Diesel pojeftinio još više za 28 lipa, no i dalje je skuplji od benzina. Prosječna cijena benzinskih goriva na današnji dan iznosi nešto manje od 8 kuna, no valja napomenuti kako su ovdje uračunata i skuplja benzinska goriva, ali benzinske postaje na autocestama gdje je gorivo skuplje. Ovo potonje vrijedi i za prosječnu cijenu dizelskih goriva koja danas iznosi oko 8 kuna. Započela je izrada plana razvoja Dubrovačko-neretvanske županije od 2021. do 2027. strateškog dokumenta na kojem će se bazirati razvoj najjužnije Hrvatske županije u sljedećem razdoblju. Uskladit će se s nacionalnom razvojnom strategijom. Za izradu plana nadležan je novo osnovani tim za strateško planiranje, kao i radne skupine iz redova Dubrovačko-neretvanske županije, županijskih institucija i ostalih relevantnih subjekata koji imaju značajnu ulogu u regionalnom razvoju županije. Također uspostavit će se i partnersko vijeće sastavljeno od javnog, poslovnog i civilnog sektora koje će imenovati župan Nikola Dobroslavić. A sutra od 20 sati ne propustite novo izdanje emisije I to je život. Do tada nas pratite na društvenim mrežama, našem YouTube kanalu te portalima dutv.hr i dubrovačkiportal.hr. Situacija na požarištu u Smokvici je stabilna, otvorenog plamena nema, a rubni dijelovi se čuvaju. Iz policijske uprave su potvrdili kako je ovaj požar uzrokovan ljudskim faktorom. Nakon duga dva dana i neprospavanih noći, požar u Smokvici na otoku Korčuli stavljen je pod nadzor. Potvrđeno je to i iz županijskog stožera civilne zaštite. On je dakle zaustavljen, nema daljnjih širanja, međutim još uvijek je na požarištu prisutno 50 vatrogasaca koje će danas i noćas čuvati požarište. Za Dubrovačku televiziju načelnik Smokvice ističe kako je jutros, sukladno situaciji na požarištu, odlučeno da se dio vatrogasaca vraća u svoje matične postrojbe. Na terenu su ostali pripadnici otočkih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Spriječeno je daljnje širenje požara. Trenutno nemamo otvorenog plamena na nijednom dijelu požara, ali se aktivno saniraju i čuvaju rubovi požara. Ukupna opožarena površina je oko 200 hektara, a dužina samog požara je nekih 2,5 km. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske ističu kako je uzrok ovog velikog požara ljudski faktor. Obavljen je očevid uz nazočnost inspektora zaštite od požara i utvrđene su okolnosti nastanka istog, odnosno utvrđeno je da je prouzrokovan ljudskim djelovanjem, to je spaljivanjem korova na poljoprivrednoj parceli. I utvrđene su osobe koje su ga prouzrokovale. Nakon što prikupimo sva saznanja o visini materijalne štete koja je nastala uslijed ovog požara, podnijeće se odgovarajuća prijava. Bečić se osvrnula i na požar u Orebiću, koji je planuo na tamošnjem odlagalištu otpada. Izvršen je očevid koji je isključio tehnički uzrok. Utvrđeno je da je uzrok najvjerojatnije otvoreni plamen ili žar i policijski službenici nastavljaju kriminalističko istraživanje radi utvrđivanja svih ostalih okolnosti. Podsjetimo još jednom kako je na snazi mjera o zabrani paljenja vatre na otvorenome. Mjera je tu s razlogom, obzirom kako su vatrogasci zaista velika operativna snaga i u procesu borbe s koronavirusom. Radovi na gradilištu nove prometnice od mosta doktora Franje Tuđmana do Pobrežja odvijaju se neometano sukladno ugovorenoj i utvrđenoj dinamici. Nova cesta izvodi se od postojeće državne ceste D8 u neposrednoj blizini mosta do postojeće ceste koja je ranije bila kategorizirana kao županijska cesta, a do kraja projektiranog zahvata rekonstruira se postojeća prometnica. Cestovna investicija vrijedna je nešto više od 32 milijuna kuna, a glavni cilj je omogućiti preduvjete za stvaranje nove stambene zone na Pobrežju te istovremeno napraviti dvotračnu cestu do Gornjih sela. Povezivanje grada alternativnim koridorom prema Gornjim selima uključuje i gospodarski razvoj tog područja. Na području Pobrežja planirano je i uređenje park and ride parkirališta, prvog takvog u Dubrovniku.
Stigli smo do sporta. Nakon što je isplivao normu za europsko juniorsko prvenstvo, plivač Juga Mario Šurković bazen je zamijenio svojim vrtom i spravama za vježbanje. Davor Lopin. Nakon što je zatvoren bazen radi pandemije koronavirusa, mladi Jugov plivač pridržava se uputa stožera civilne zaštite i boravi kod kuće. Svaki dan mu je isplaniran, a sve počinje sa školom koja je većinom u jutarnjim satima. Riješim se škole što prije, a onda mi trener pošalje trening i odrađujem ga, naravno izlazim nigdje vanka. Uglavnom jedno s kime uopće ono, sam u kontaktu je obitelj, recimo prijatelji preko mobitela, to je to. Obzirom da ne može u potpunosti odraditi svoj trening u bazenu, Šurković kaže kako je sretan što doma ima dovoljno prostora, te kako može i dalje raditi na fizičkoj spremi. Uglavnom, trener pošalje trening na mobitel i ja ga radim tako nešto, plus istezanje neko. Uglavnom, to su neke trbušnjaci, leđnjaci, malo sklekova, neke kombinacije svega toga, čučnjevi i neke kao simulacije koliko toliko blizu do onoga plivanja. Znači to može biti kao plivanje na suhom, slični pokreti, ne vjerovali koliko to boli. Nakon 10 godina i uspjeha Ivana Bilića, Mario Šurković osvojio je titulu seniorskog prvaka Hrvatske krajem prošle godine. Iako je nizao uspjeh za uspjehom, a unatoč ovoj posebnoj situaciji u cijelom svijetu, Šurković ističe kako pokušava iskoristiti ovo razdoblje u najvećoj mjeri u pozitivnom smislu. Mislim, pošto recimo nisam toliko radio na suhom kao snagu i kao ono za izgradnje mišića, nego bi uglavnom samo plivao, sad ću iskoristiti to ovo vrijeme koje imam da radim na tome. Jednostavno znam da moram naći neku tu motivaciju, zato što moram nešto odrađivati, moram napredovati na neki način i u ovom razdoblju koje imam. Šurković je posljednji veliki uspjeh ostvario plasmanom na europsko juniorsko prvenstvo, a prema posljednjim informacijama njegov nastup u Škotskoj očekuje se krajem srpnja, to jest početkom kolovoza. Okrećamo se nogometu, to jest nogometnom klubu Župa Dubrovačka. Iako je nastavak prvenstva i dalje upitan, igrališta zatvorena, a ekipni trenažni proces zaustavljen, iz redova župskog kluba kažu kako u suradnji s roditeljima održavaju fizičku spremu svih igrača. Šef struke nogometnog kluba Župa Dubrovačka ističe kako je cijela situacija poremetila planove i programe, međutim to struku župskog kluba nije omelo u daljem razvoju svih igrača. Najbitnije od svega da se ovo smiri, da što bolje se završi sa što manje žrtava ljudskih, tako da ovo sve će ostalo doći. Sad hoće li ovo potrajati još 15 dana, mjesec dana, ne doknadit ćemo mi to, ali najbitnije kažem da se sve to završi, da se ljudi vrate normalnom životu. Karabogdan kaže kako je u klubu 12 trenera te kako su svi u kontaktu, kako bi svim igračima u klubu ponudili programe za samostalne treninge. Raspoređujemo zadatke koji se iz tjedna u tjedan daju djeci, to jest našim igračima, da rade samostalno, jednostavno koliko se to može i koliko se dozvoljavaju mogućnosti da odrađuju treninge. Osobe koje su zadužene za teren i svi oni koji vode administrativne poslove i dalje su aktivni u župskom klubu. Većina sportaša, ali i klubova radi online treninge, a isti proces je i kod nogometnog kluba Župa Dubrovačka. Jednostavno svi mi htjeli i voljeli da se nalazimo na terenu, na igralištu, gdje se najbolje snalazimo i gdje se djeca najbolje osjećaju. Ovo je jedno prinudno sredstvo ovim putem da jednostavno djeca se ne osjećaju zapuštena, zapostavljena, da jednostavno funkcioniramo, probamo funkcionirati kao da se nalazimo na pravom treningu, ali to nije to. Ali nastojimo što bolje odraditi te treninge. Šef struke na kraju je istaknuo kako iz tjedan u tjedan treneri rade jednako s igračima, ali i roditeljima, koji su dobili naputke, to jest video sadržaje, za što bolju fizičku spremu igrača, dok se ne završi pandemija koronavirusa.
I sutra sunčano te razmjerno toplo vrijeme. Više donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi za nekoliko trenutaka. Sunčano i danju razmjerno toplo. Vjetar slabi mjestimice umjeren sjeveroistočni i istočni, na istoku zemlje jugoistočni. Uz obalu će ujutro te ponovno navečer puhati umjerena podno velebita i jaka bura, danju slab do umjeren jugozapadni i zapadni, prema otvorenom moru sjeverozapadni vjetar. Najniža temperatura zraka uglavnom između minus 2 i 3, u unutrašnjosti Dalmacije oko 6, a na Jadranu od 9 do 13. Najviša većinom između 18 i 23 Celzijeva stupnja. Sutra će u našoj županiji biti pretežno vedro i sunčano. Ujutro će puhati slab do umjeren sjeveroistočni vjetar koji će tijekom dana okrenuti na zapad. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 11 do najviših 18 stupnjeva Celzijevih. U gradu će biti slični vremenski uvjeti. Slab i umjeren zapadni vjetar puhat će gotovo tijekom cijelog dana. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 11 do 18 Celzijevih stupnjeva. Do kraja ovog tjedna na dubrovačkom će području biti malo oblačno uz sunčana razdoblja. Temperatura zraka penjat će se do 22 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji. Podržavat će dobro raspoloženje i dobru koncentraciju kod većine ljudi, a kroničnim bolesnicima će olakšavati podnošenje njihovih bolesti. U unutrašnjosti Hrvatske bi najosjetljiviji u jutarnjim satima trebali obratiti pozornost na zaštitu od hladnoće. Ostanite uz program Dubrovačke televizije. Večeras u 20 sati u emisiji Točka gledišta gostuju načelnik općine Konavle Božo Lasić i načelnik župe Dubrovačke Silvio Nardelli. Hvala vam na pozornosti, cijenjeni gledatelji, i ugodan nastavak dana uz program Dubrovačke televizije.